Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Završetak jednog životnog razdoblja. Maturanti se u Virovitici norijadom opraštaju od škole. Gimnazijalci završetak školovanja tradicionalno proslavili plesanjem kvadrilje. Bogata trgovačka ponuda, ali i nova radna mjesta. U Vukovaru otvoren maloprodajni lanac Stop Shop, šesti u Slavoniji. Uskoro svoja vrata otvara i u Virovitici. Ljubitelji pisane riječi u Osijeku ovih su dana došli na svoje. Panonski festival knjige kroz 4 dana nudi mnoštvo događaja za sve uzraste. Još jedna generacija maturanata oprašta se od svog srednjoškolskog obrazovanja. Popularna norijada započela je u Virovitici u jutarnjim satima i trajaće do posljednjih granica izdržljivosti onih koji u njoj najviše uživaju. No, još u svježem i odmornom stanju, maturanti Virovitičke gimnazije Petra Preradovića svom su gradu pokazali plesne korake tradicionalnog maturanskog plesa kvadrilje. Od svojih su se školskih klupa i najljepšeg životnog doba oprostili i puštanjem šarenih balona. 3, 2, 1, sad! Od koljevke pa do groba najljepše je đačko doba. Od njega se oprašta još jedna generacija virovitičkih maturanata. Tradicionalnim su se programom od školskih klupa oprostili i maturanti gimnazije Petra Preradovića. Puni smo emocija svi, koliko smo tužni, toliko smo i sretni jer je napokon gotovo. Nadam se da će dan dobro proći. Kako se osjećaš? Pa super, evo jedva sam dočekao da odem i da, to je to. U isto vrijeme i tužno i jako veselo, zato što 4 godine sam provela s ljudima s kojima sam išla i u osnovnu i koje sam tu upoznala, ali je veselo zato što je gotovo napokon. Bilo je super, puno iskustva, dobrih i loših i eto, to je to. Kakav je plan za današnji dan? Pa puno vode, hrane, voća i opuštanja. Kako to već tradicionalno i biva u Virovitičkoj gimnaziji Petra Preradovića, i ove su godine maturanti otplesali tradicionalnu kvadrilju. Pa pripreme su počele zapravo u prvom mjesecu prije svih maturalni, tamo smo isto to morali plesati i onda smo zadnjih tjedan imali završne probe. Navježbali smo sve, tako da super je danas prošlo to. Ove godine napuštano su 87 maturanata koji će sad predstoji državna matura. Inače imamo 4 razredna odjela po godini, 2 razreda opće gimnazije, 1 razred jezične gimnazije, 1 razred prirodoslovno-matematičke gimnazije. Nadam se da su spremni, mi smo sigurni u njih, mislim da su i oni sigurni i prvi ispiti državne mature, odnosno test, ispit zrelosti, kreće već početkom lipnja. No to im je danas u drugom planu, jer današnji je dan rezerviran za zabavu. Norijada na kojoj uz gimnazijalce sudjeluju svi virovitički maturanti i koja će trajati do posljednjih atoma snage ovih vedrih mladih ljudi, posljednji je korak srednjoškolskog obrazovanja. Dok su ga jedni isplanirali do zadnjih detalja, drugima je pak svejedno. Nemamo neki plan, kako bude išlo, tako će biti. Zabava, veselje i izlazak. Imaš li neku poruku za buduće maturante? Za buduće maturante, samo nek se ne sekiraju, nek se opuste i nek uživaju u ovom što im je. Ovo će dobiti razred nešto najljepše na svijetu. 3, 2, 1, puštanjem šarenih balona u bojama razrednih majica koje su nosili, rastali su se od školskih klupa, prijatelja, nastavnika, osoblja škole i svih onih koji su im u odabiru životnog pravca bili desne ruke. Ne preostaje ništa drugo nego u budućim im izazovima poželjeti puno sreće i da se najljepšeg životnog doba uvijek s osmijehom na licu sjećaju.
U Vukovaru je u naselju Mitnica otvoren 6. maloprodajni lanac Stop Shop u Slavoniji te drugi na području Vukovarsko-srijemske županije. Uskoro će svoja vrata taj trgovački centar otvoriti i u Virovitici i uz raznoliku trgovačku ponudu donijeti i nova radna mjesta. Nakon Vinkovaca, Stop Shop svoje mjesto pronašao je i u Vukovaru. Kao i prethodnih 5 retail shopova na području Slavonije, i vukovarski Stop Shop donosi raznoliku ponudu, ali i nova radna mjesta. Cirka 100 radnih mjesta, 14 milijuna eura cirka investicija. Krenuli smo prije nepunih godinu dana. Suradnja s gradom je bila na najboljem mogućem nivou. Sve smo odradili u rekordnom roku. Gradska uprava uvelike je pomogla realizaciji ovog projekta, koji je iznimno važan kako za sam grad, tako i za njegovu gradsku četvrt Mitnicu, poručuje sa svečanog otvorenja prvi čovjek Vukovara. I definitivno s ovom investicijom upotpunili i samu ponudu grada Vukovara, još više gradske četvrti Mitnica, ali jednako tako i zadovoljili potrebe velikog broja ljudi koji žive istočno od Vukovara, dakle velikog broja općina i Iloka kao grada. Povodom svečanog otvorenja, posjetitelja je dočekao bogat cjelodnevni program uz aktivnosti za sve uzraste. Program svečanog otvorenja obogatio je nastup KUD-a Kolo Vukovar. Ovo je ukupno 14. Stop Shop na području Republike Hrvatske, u sklopu kojega je otvoreno 14 novih lokala. Iznimno smo sretni i zadovoljni što smo evo danas donijeli 8973 kvadrata maloprodajne površine, 275 parkirnih mjesta sa 14 zakupaca domaćih i stranih brendova. Nadam se da će ovaj Stop Shop postati dio pametne kupnje i dobre zabave za sve Vukovarčanke i Vukovarčane. Stop Shop je otvoren simboličnim rezanjem vrpce i predavanjem ključeva. I evo ga, vrpca je prerezana, Stop Shop Vukovar je sada službeno otvoren. Zanimljivo za spomenuti je kako je prilikom građevinskih radova na izgradnji Stop Shopa pronađeno arheološko nalazište povijesnih predmeta, koje su posjetitelji prvi mogli vidjeti u izložbi povodom otvaranja, nakon kojeg će u bogatoj ponudi moći uživati kako Vukovarci, tako i svi drugi kupci koje put nanese u grad na Dunavu. Panonski festival knjige otvorio je svoja vrata u Osijeku. U 4 dana organizatori su za ljubitelje pisane riječi pripremili mnoštvo različitih programa za odrasle, ali i za djecu. Panonski festival knjige svojim će nastupom obogatiti brojni poznati književnici, ali i glazbenici. Na drugom Panonskom festivalu knjige, koji se održava na gotovo 2000 četvornih metara Osječke športske dvorane Gradski vrt, nova izdanja domaćih i stranih autora predstavit će 55 nakladnika. Festival obiluje ponudom za sve uzraste, koju čine 28 programa za odrasle i 30 programa za djecu i mlade, a gostuju Kristijan Novak, Bogdan Diklić, Zoran Vakula, Svjetlan Junaković, Boris Rašeta, Slavko Sobin, Zoran Predin i druga poznata književna, ali i glazbena imena. Ovo je mjesto gdje se djeca možda i prvi put sreću sa ovakvom količinom knjiga i bitno im je da u ovom vremenu digitalnih komunikacija shvate da knjiga ima znanje i vrijednost koju treba posebno sa pažnjom i koncentracijom pristupiti, tako da se nadam da će ovo mjesto upravo to polučiti. Festival knjige u Osijeku postaje tradicija. Njegov uspjeh je očekivan, istaknuo je tijekom svečanog otvorenja s neskrivenim ponosom osječki gradonačelnik Ivan Radić. Prije nekih 2 godine, kada sam zajedno sa ministricom kulture, gospođom Obuljen Koržinek, i pokrenuo ovu inicijativu, smatrali smo da Osijek kao regionalno središte treba i mora imati festival knjige i uopće nismo sumnjali u njegov uspjeh. Već je prošlogodišnje prvo izdanje pokazalo koliko je publika, koliko su čitatelji u ovom dijelu Hrvatske željni takvih sadržaja. Bili smo ugodno iznenađeni odazivom, ali ovo što vidimo ove godine zaista je nadmašilo sva očekivanja. Značajan doprinos organizaciji festivala uz grad Osijek dala je i Osječko-baranjska županija.
pregršće ljudi koji su zainteresirani za ovaj festival knjige, ali svakako veseli vidjeti lica ovih najmlađih koji su u prvim znacima čitanja i uvjeren sam da ćemo potaknuti među mlađom populacijom upravo ono što je važno, da redovito čitaju knjige i da se educiraju, obrazuju za ono što ih čeka u budućnosti. Svoj utjecaj ove će godine festival iskoristiti i za humanitarnu akciju koja će se provesti na inicijativu Glasa Slavonije u suradnji s Gradskom i sveučilišnom knjižnicom Osijek i izlagačima s ciljem opremanja knjižnom građom knjižnice dnevne bolnice Klinike za onkologiju Kliničkog bolničkog centra Osijek. Na taj način ćemo podići kvalitetu boravka naših pacijenata u dnevnoj bolnici i koji će uz elektronske medije koji trenutno mogu pratiti, moći će pročitati dobru knjigu po svom izboru. Inače, ovogodišnji Panonski festival knjige u znaku je 150. obljetnice rođenja istaknute hrvatske književnice Ivane Brlić-Mažuranić, a ljubitelji pisane riječi imaju ga prilike posjetiti do 26. svibnja. Pogledajmo još i vremensku prognozu. Sutra će, kažu meteorolozi, biti djelomice sunčano i nestabilno. U drugom dijelu dana izgledno je više oblaka. U unutrašnjosti ponegdje kiša i pljuskovi s grmljavinom, osobito u središnjim predjelima i u Gorskoj Hrvatskoj gdje mogu biti izraženiji. Ujutro je mjestimice moguća magla. Vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. Na Jadranu će zapuhati većinom umjeren sjeverozapadnjak uz obalu i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će između 10 i 14, u Gorskom Kotaru i Lici malo niža, a na moru od 13 do 18. Najviša dnevna između 22 i 27 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će uglavnom biti povoljne, no najosjetljiviji meteoropati i kronični bolesnici u unutrašnjosti prolazno mogu osjećati blage smetnje zbog popodnevnih lokalnih pljuskova i isparine. Prevladavajuće sunčano vrijeme će djelovati motivirajuće za boravak i aktivnosti na otvorenom, a u najtoplijem dijelu dana savjetuje se zaštita kože i očiju od štetnog UV zračenja. U nedjelju je izgledno promjenjivo oblačno s mjestimičnom kišom, nerijetko i u obliku pljuskova s grmljavinom, uglavnom u unutrašnjosti gdje mogu biti izraženiji. Od ponedjeljka će biti sunčanije, na kopnu ne i posve stabilno, pa se ponajprije u Gorskoj Hrvatskoj i unutrašnjosti Dalmacije lokalno očekuju pljuskovi, a u utorak i na moru raste vjerojatnost za kišu. Temperatura zraka bit će bez veće promjene. I bilo je to sve za danas. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Budite ponovno u ponedjeljak. Do tada lijep pozdrav i ugodan vikend.